dvadeset. Čive. Čavrljanje, jedan. Small talk, it. Raskomotite se. Slo daj ned. Osjećajte se kao kod kuće. Lad som om du er hjemme. Što želite popiti? Hvad vil du have at drikke? Volite li glasbu? Kan du lide musik? Volim klassičnu glasbu. Jeg kan godt lide klassisk musik. Ovdje su moi cd Her er mine CD'er. Svirate li neki instrument? Spiller du et instrument? Ovdje je moja gitara. Her er min gitar. Pjevate li rado? Kan du lide at Imate li djece? Har du børn? Imate li psa? Har du en hund? Imate li mačku? Har du en cat? Ovdje su moje knjige. Her er mine bøger. Upravo čitam ovu knjigu. Jeg er ved at læse den her bog. Što rado čitate? Vad kan du lide at læse? I li rado na koncert? Kan du lide at gå til koncert? I li rado u kazalište? Kan du lide at gå i teatret? I li rado u operu? Kan du lide at gå i operan?